Poreč danas slavi Dan grada i 76. obljetnicu oslobođenja od nacističke okupacije. Sukladno epidemiološkim mjerama, Dan grada obilježen je svečanom sjednicom Gradskog vijeća i dodjelom nagrade Povelja 30. april bez uzvanika i gostiju. Prije početka sjednice predstavnici grada položili su vijence na spomeniku pokraj Gradske palače u čast svima onima koji su dali svoje živote za slobodu. Iako zbog epidemioloških mjera nismo u mogućnosti organizirati brojna događanja povodom Dana grada kao ranijih godina, Poreč će svoj dan obilježiti kako i treba, uz zahvalu svima onima koji ga čine lijepim mjestom za život. Cari Parencani, dragi Porečani, sretan vam Dan grada. Čestitao je na sjednici gradonačelnik Loris Peršurić. Između ostalog, gradonačelnik se prisjetio svog 4-godišnjeg mandata upravljanja Porečom. Moj mandat koji sam započeo prije 4 godine mali je dio te povijesti našega grada, ali sam sretan da smo realizirali generacijske projekte u kojima će uživati i koje će doprinijeti kvaliteti života generacijama koje dolaze iza nas. Pa tako, izgrađene su 2 nove osnovne škole, izgrađena su čak 3 nova vrtića i jaslica. Uređena je gradska riva kao uvod u daljnja uređivanja. Dovršena porečka zaobilaznica, izgrađena kanalizacijska mreža i pročistači. Pokrenuli smo brojne EU projekte poput pokretanja pilot projekta javnog prijevoza, centra za posjetitelje La Mula de Parenzo ili projekta navodnjavanja za 80-ak naših poljoprivrednika. Ipak sve ovo ne bi imalo smisla da u središtu našeg djelovanja nisu naše Porečanke i Porečani. Na sjednici su uz predstavnike grada sudjelovali predstavnici županije, gradonačelnici drugih istarskih gradova, članovi Saveza antifašističkih boraca te dobitnici Gradske povelje 30. april. Ranijom odlukom Gradskog vijeća prihvatio se prijedlog gradonačelnika Lorisa Peršurića te su dobitnici ovogodišnje povelje 30. april humanitarci Denis Bernobić i Adriano Ukušić, koji su bili jedni od organizatora i predvodnika konvoja humanitarne pomoći za područja nastradala u potresu.